znam, interes sve veći je za mene. I na party idem svaki dan, u mom društvu sjede samo žene. Vole što sam visok, brkat i crn, jer sportski razvijeni su u modi. I dobrodošao, gost sam i u društva, gdje biznismenski razgovor se vodi. Jer oni me cijene, ja sam pouzdan i vjeran, a to im godi. Vlasnica nekih diskografskih kuća i zato su je zvali.